Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošlicu učenicima, posebice prvašićima prvog dana nove školske godine poželjeli su jučer čelnici Brodsko-posavske županije i grada Nove Gradiške. Župan Danijel Marušić i gradonačelnik Željko Bigović obišli su osnovne škole Ljudevita Gaja i Mate Lovraka u Novoj Gradiški. Najmlađima su donijeli prikladne poklone, pogledali programe koje su za prvašiće priredili učenici drugih razreda, te im na početku njihovog obrazovanja poželjeli što više lijepih trenutaka u školi. Svi smo uzbuđeni, jer evo, s jedne strane i kao roditelji, s druge strane evo, djeca su sretna, za neke je to doista prvi dan u školi, općenito i evo moram reći da evo i danas i sutra obilazimo škole čiji je osnivač županija i za sada nemamo nikakvih problema. Oni objekti koji su trebali biti završeni do početka škole su završeni, tako da evo, osim nekih tehničkih manjih problema uopće nemamo nekih većih problema s početkom nastave. I dok su njihovi vršnjaci danas već drugi dan u školi, prvašići područne škole u Rušici danas su se okupili pred svojom budućom školom, no nastave nije bilo. Istu sudbinu dijele i ostali učenici do 4. razreda. Naime, prvi školski dan trebao je započeti u staroj školi, no nezadovoljni roditelji nisu dopustili djeci pohađanje nastave u derutnom i, kako tvrde, opasnom objektu, dok nova škola stoji prazna. Nakon što je novoizgrađeni objekt dobio uporabnu dozvolu, i dalje nije riješeno pitanje useljenja u školu. Zajedno s predstavnicima grada i matične škole roditelji su postigli kompromisno rješenje, a to je odgoda nastave do ponedjeljka i obećanje da će se nastava od 15. rujna održavati u novoj školi. U međuvremenu, povjerenstvo Ministarstva obrazovanja trebalo bi dati suglasnost da novoizgrađeni objekt ispunjava sve uvjete za održavanje nastave, a općina Klakar predati upravljačka prava na matičnu školu Vladimir Nazor. Ja sam osobno na kraju krajeva snaga, razumijete. Niti sam zadovoljan s ovim, kako mogu biti zadovoljan, evo i sa početkom odgode nastave, djeca su tu, neki su roditelji doveli djecu. Najsretnije bi bilo da je sve bilo u redu i da nisam ni ja nikad stao pred kameru, a ni naša djeca, razumijete. Ali evo, morali smo na ovaj način i ovo je stvarno bila mjera očaja. Jednostavno, to je bilo zadnje i evo, ako Bog da, da to sve u ponedjeljak bude ovako kako smo se dogovorili, valjda će to biti to. Policija je unatoč manjim problemima stanje sigurnosti na našem području u proteklih 7 dana ocijenila zadovoljavajući. Ono što su izdvojili od događanja je ulazak muškarca s automatskom puškom u ugostiteljski objekt u Klakaru, a za koju nije imao dozvolu. Muškarac je bio pod utjecajem alkohola, što je vjerojatno i bio razlog ovom činu. Alkohol je bio razlogom i lažnoj dojavi o krađi automobila koju je prijavio 36-godišnjak iz Gornje Vrbe. Policija je u prebrzoj vožnji na autocesti uhvatila trojicu vozača. Brzine su bile 233, 246 i 248 km/h, a vozači su državljani Bugarske, Bosne i Hercegovine te Kosova. Vozači su kažnjeni na mjestu počinjenja prekršaja novčanim kaznama od 2.500 kuna, to je dakle 2.000 plus 500 troškovi, u zaštitnu mjeru zabrane korištenja inozemne vozačke dozvole na teritoriju Republike Hrvatske u trajanju od 12 mjeseci. Brodsko-posavska županija raspisala je natječaj za predlaganje programa javnih potreba u kulturi za 2015. godinu. Za tu namjenu sredstva su osigurana iz županijskog proračuna. Prilikom kandidature predlagatelji programa se mogu prijaviti s najviše 3 programa koji su im prioriteti. Natječaj je otvoren do kraja rujna, a na njega se mogu prijaviti pojedinci, udruge, kulturno-umjetnička društva i ustanove u kulturi. Nakon zatvaranja natječaja i uvida u kvalitetu programa, Kulturno vijeće odlučit će o visini potpora i odrediti prioritete. Svi detalji vezani uz natječaj mogu se pročitati na službenom web portalu Brodsko-posavske županije. Po meni vjerojatno ćemo ostati unutar, mi nemamo još uvijek smjernice za izradu proračuna za 2015. godinu, ali pretpostavljam da će to ostati barem na razini 2014. godine. To znači za programe, udruge, za spomeničku baštinu i ostalo i za informativne ustanove red veličine će biti negdje od 600 do 700 tisuća kuna, od čega će za ove programe biti negdje oko 250 tisuća kuna.
Jedan od derbija trećeg kola prve županijske nogometne lige igrao se u Slobodnici u kojoj istoimena domaća Momčad ugostila vodeći Slavonac iz Bukovlja. Obje ekipe imaju dobru obranu te je domaćin u prva dva kola primio samo jedan gol, dok je mreža Slavonca netaknuta. Tako i ostalo nakon što je susret završio bez golova, ali i bez velikih prigoda na obje strane. Slobodnica je bila malo bolja Momčad te imala nešto izglednije prigode. Međutim, podjela bodova je u ovoj tvrdoj utakmici i najrealniji ishod. Moram biti objektivan jer sam bio trener i tamo i ovdje sam sad da smo za nijansu nešto. Slobodnica je bila bolja, ali nije tu bilo izražene prilike. To su sve poluprilike gdje se kasni na loptu, Bukovlje prači bez šanse i šuta po golu. Možda utakmica dosadna za gledat, ali jako teška za igrati i teška za trenere. Mi smo sada u jednoj dobroj seriji, što pripremnih utakmica, što kupa, što znači službenog dijela, 9. bez poraza, nadam se da će tako i ostati do kraja i da ćemo svako biti čvrst protivnik. I isto igramo i kod kuće i gostima i da to neće više biti kao prošle godine, da je ova ekipa biti čvrsto prema vrhu. Očekuje nas pretežno sunčano vrijeme, vjetar slab, najviša dnevna temperatura od 23 do 28 Celzijevih stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti, hvala za pozornost, lijep pozdrav!